Dođi, duše sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgriješnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Marku. A pošto Ivan bijaše predan, otiđe Isus u Galileju. Propovjedao je Evanđelje Božje. Ispunilo se vrijeme, približilo se kraljestvo Božje. Obratite se i vjerujte Evanđelju. I prolazeći uz Galilejsko more, ugleda Šimuna i Andriju, brata Šimunova, gdje ribare na moru, bijahu ribari. I reče im Isus, hajdete za mnom i učinit ću vas ribarima ljudi. Oni odmah ostaviše mreže i pođoše za njim. Pošavši malo naprijed, ugleda Jakova Zebedejeva i njegova brata Ivana. U lađi su krpali mreže. Odmah pozva i njih. Oni ostave oca Zebedeja u lađi s nadničarima i otiđu za njim. Hvaljen Isus i Marija, dragi posmok vaši, nisam vas još pozdravio u novoj godini, pa vam od srca želim sretnu i blagoslovljenu, vjernu gospodinu 2023. godinu. Evo, sad nakon što je prošlo božićno vrijeme, dolazi prvi tjedan kroz godinu u našoj crkvi. Zaista, čini se da opet krećemo iz početka, i da se stvari ponavljaju, ali sa Isusom su stvari uvijek nove. Isus danas poziva mene i tebe, hajdete za mnom, učinit ću vas ribarima ljudi. Zaista, dragi brate i draga sestro, nije bitno što radiš, nije bitno kakvo zvanje imaš, nije bitno koliko si učen. To Isusu zaista nije bitno. Isusu je bitno da tvoje srce je otvoreno njegovoj volji i da želiš zaista sudjelovati u tome da si ti ona osoba koja će sudjelovati u prikupljanju ljudi za kraljevstvo nebesko. Zamisli, jednog dana će se pisati da si ti bio onaj koji je bio sredstvo u Božjim rukama i preko kojega su ljudi upoznavali radosnu vijest koju Isus danas navješta u Evanđelju. Budi i ti ta radosna vijest, jer si ti možda i jedino Evanđelje koje će netko pročitati. Bog te blagoslovio.